Hrvatska ima velike mogućnosti u iskorištavanju obnovljivih izvora energije. Nažalost, i danas oko 80% fosilnih goriva upotrebljavamo za grijanje, promet i električnu energiju. Taj bismo postotak do 2030. trebali smanjiti za pola, no u tome prilično zaostajemo, na primjer od Austrije. Istaknuto je to i na ovogodišnjim danima bioenergije i zaštite okoliša održanima u Našicama. Prilično zaostajemo u iskorištavanju energije dobivene iz šuma. Znači, najvrijedniji dio stabala se ostavlja kao trupac koji ide poznatim kupcima. Ono manje vrijedno drvo koje ne odgovara standardima trupca se izrađuje kao višemetarski ogrjev koji najčešće ide kod kupaca za neko energetsko iskorištenje. Znači, da li za biomasu, da li kroz neke toplane. Ostaju samo lišće i grančice koji šumi daju novi život. Dobar je primjer iskorištavanja šumskih trupaca pilana u Bjeljevini kod Orahovice. Samo od petine trupca izrađuju elemente za namještaj, no ništa ne bacaju. Osim namještaja, znači taj dio drvne ostatka sirovine, radimo sječku drvnu koja se koristi isto kao energenat u kotlovnici. Dio sušimo pa meljemo za proizvodnju peleta, a dio radimo briket. Podignuli su tako postrojenje i za proizvodnju toplinske energije snage 5 MW koja im je nužna u proizvodnji. U takvim i sličnim postrojenjima u Hrvatskoj postoji mogućnost za 20.000 novih radnih mjesta. Tu uglavnom koristimo negdje 40-50%. A još uvijek razlika ona do 1,4 miliona ostaje u šumi, neobrađeno. I rezultati su prve hrvatske nacionalne inventure bili da je negdje oko 21 milion kubika suhog i naturalnog drva leži u šumama. Riječ je o pravom bogatstvu jeftinije i ekološki čiste energije. Energetsko bogatstvo krije se i na farmama. Na farmi Osilovac kod Feričanaca prošle godine podignuto bioplinsko postrojenje koje osim što proizvodi obnovljivu energiju, prirodu čuva od onečišćenja. Onda kao prirodni slijed, dakle, od tog stajnjaka i silaže ovdje se proizvodi bioplin i na kraju električna energija. Dakle, ovo je obnovljivi izvor energije koji ima dvostruku korist. Samo na ovoj farmi iz stajnjaka, gnojnice i silaže proizvodi se 8 milijuna kWh električne energije na godinu. Riječ je o postrojenju snage 1 MW električne i toplinske energije. Manjim dijelom proizvedenog pokrivaju energetske potrebe na farmi, a ostatak prodaju u mrežu. No zbog zakonske regulative ulagačima baš i nije jednostavno pokrenuti takav posao. U toku gradnje ovoga, na primjer, postrojenja, mi smo imali 3 puta izmjenu zakona, 5 puta izmjenu pravilnika i 7 puta je mijenjan tarifni sustav koji pokriva obnovljive izvore energije. Riječ je o prvom takvom projektu na našičkom području, no kako bi dosegnula zacrtane standarde u sljedećih 14 godina, Hrvatska mora još mnogo toga učiniti vezano za obnovljive izvore energije, ali prije svega i zakonima olakšati i ubrzati moguća ulaganja. Apiterapija, očuvanje zdravlja pčelinjim proizvodima, naziv je prvog stručnog skupa o vrijednosti pčelinjih proizvoda koji će se održati 1. listopada 2016. u Kongresnom centru Zagrebačkog velesajma, dvorani Cres s početkom u 9:30. Jedno nedavno istraživanje otkrilo je da 23% australskih tvrtki ima instaliranu solarnu elektranu na svojim krovovima, što je 9% porast u posljednje 2 godine. Svaka treća tamošnja tvrtka ugradila je solarnu energiju u svoje poslovne planove, a većina njih razmatra da sve svoje energetske potrebe zadovolji iz tog obnovljivog izvora. Samo mjesec nakon čileanskog rekorda u postizanju najniže cijene za solarnu energiju u Abu Dhabiju je zabilježena još niža. Tako je čileanski rekord o 2,91 cent po kilovatu nadmašen iznosi 2,42 centa. Toliko su kineska tvrtka Jinko Solar i japanska tvrtka Marubeni ponudili državi kao cijenu električne energije iz buduće solarne elektrane snage 350 MW. Marubeni se spominjao kao ulagač u termoelektranu Plomin 3 na ugljen u Hrvatskoj. Tijekom nedavnog nacionalnog tjedna vožnje električnih vozila u SAD-u je objavljeno da je broj električnih i hibridnih vozila u toj zemlji prešao 500 000.
Jedna američka studija ustanovila je kako je 2/3 Amerikanaca izloženo štetnim dozama kancerogenog kroma 6 iz vode koju piju. Šestrovalentni krom potječe iz energetskog sektora. Prema jednom istraživanju iz 2011. godišnje se ispusti 4.770.000 tona kroma u okoliš SAD-a. Američka okolišna agencija tek treba donijeti federalne mjere za zaštitu pitke vode od kroma 6. Trenutačno je dopuštena razina od samo 10 milijardi tih dijelova litre. Švedska vlada poticat će na popravljanje stvari kako bi smanjila količinu otpada. To namjerava postići upola manjim porezima na popravljanje bicikala, odjeće i cipela. Također, građani će kao poreznu olakšicu moći prijaviti troškove popravka pećnica te perilica za suđe i rublje.